Čovjek uvijek nešto traži. Ali ono što najviše traži i treba, to je utjeha. Utjeha u danima bespomoćnosti. Utjeha u danima samoće. A posebno neke određene boli, najviše emotivne. Jer ona organska bol, ona će proći, bilo ovako ili onako. Pa daj, ne zaboravi nas Bože. Pa daj, iznova nad nama budi. Makar smo okrenuli od tebe svoja lica, nismo se pozdravili zauvijek s tobom. Nešto nas je omelo, nešto nam je stajalo na putu prema tebi. A ti dolaziš nikad kao stranac. Uvijek si raširenih krila i obavijaš nas. I zapravo moliš za nas. A naše molitve nisu ništa doli obično traženje od tebe. Samo ti govorimo daj, učini. Znači li to da se prepuštamo tebi ili si odlučio da nas prepustiš samima sebi? Kažu da se u tišini najljepše spava. Kažu da su snovi neophodni, da se duša može odmaknuti od umora ove tjelesnosti. Besmrtni nismo, toga smo vjerojatno svjesni, ali težimo vremenu. U njemu bivamo, u njemu pokušavamo suosjećati, ali najviše prema sebi. Okrenuli smo se baš prema sebi, a neki uvrnut način je u pitanju. Ne možemo to nazvati ni sebičnošću. Nešto je ušlo u nas, ali nas nije zagrijalo, nije nas niti otopilo, ohladilo nas je. I kako dalje? Kroz ovu mračnu noć, gdje zvijezde trepere, ali su suviše daleko od nas i ništa o njima ne znamo, kao što ne znamo ni gdje ti boraviš, gdje je tvoj dom. Pa moli za nas, jer ti si molitva, ti si utjeha, ti si nada. Ti si sve ono što smo mi kao ljudi izgubili. Ne vraćamo se lako ničem od toga. Uvjeravamo se da nije tako, ali lažemo Bože. Ako nas je tvoj dah postavio ovdje, on je sigurno znao zašto. Sve ono znanje koje smo upili, ali nekako i putem zaboravili da ga imamo. Zakočili sami sebe. Pokušavamo se osmisliti u nekom novom izdanju, ali tako krnjem, nedoličnom, neljudskom, kao da mijenjamo kožu,
kao da se želimo riješiti ove stare, olinjale kože i staviti neku mladu, novu, jednostavniju, a zapravo sve više kompliciramo nešto što zovemo životom. Nadahni nas, utjeho i nado naš. Udahni u nas da izađemo iz ovog ponora, sljepila. Pokaži nam skrivenu ljepotu svega. Dodirni nas svojim nježnim nebeskim prstima. I sigurna sam da ćemo ponovo postati ljudski. Sigurno nitko od nas ne bi volio da njegova priča bude patnjom prožeta. Nitko od nas ne bi volio imati krunu od trnja. A jedni je drugima stavljamo. Kao da želimo sebe očistiti putem tuđe krvi. Sve je naopako, dragi Bože. Zar je ovo zemlja ljubavi trebala biti? Pa ako je, a ti si ju sigurno takvom načinio, zašto je ovo zemlja mržnje, odbojnosti, gdje te ljudi odgurnu umjesto da te prigrle, gdje ti nikad suzu ne vide, a kamoli obrišu, ne daju ti onaj rubac, pa da možeš progledati. Tužno je to tkanje, tužan je to vir koji je nas počeo gutati. Pa ne daj nas, Bože, potakni nas ponovo da izrastemo, makar da budemo korov, ako već ne možemo biti ono cvijeće. Neka ostane pokoja ruža da nas podsjeti kako nam je moglo biti. Sve su ovo divni dani i pred nama i ostali iza nas. Sve je ovo isto vrijeme koje dijelimo i u prošlosti i u budućnosti. Ali mi to ne pojmimo. Mi smo ogorčeni na život, na vrijeme. Ogorčeni smo jedni na druge. Neprijatelji koji vode rat. Jer prijatelji nikad im ne bi palo na pamet da odgurnu svoje jato. I što će nama sva ova ljepota koju si nam podario, kada mi gazimo po njoj beskrupulozno? Na tebi je da odlučiš. Hoćeš li nam postati prijatelj? Hoćeš li nam poslati svog anđela, kao što si ga poslao prije, ajmo reći, 1000 i 1000 godina? Hoćeš li nas ponovo pomiješati i dati nam ta anđelska krila i vrline koje bi trebali imati kao ljudi? Ili ćeš nas poništiti, jer nismo dostojni svega što nam daješ? Nismo kompromisni. Mi smo zapravo lopovi vlastite sudbine. Čudno je da nitko od nas ne može
više razmišljati, onako zdravo, pojednostavljeno. Čudno je da nitko od nas ne vidi ništa. Čudno je da nas je i glas utihnuo, da smo postali nijemi. A oni koji još govore, moram priznati da previše govore. Ne mogu se ugasiti. Je li to kušnja? Pa mora da je. Tko će na tvojoj kušnji proći, a tko će pasti? Ne odlučuje ni jedan čovjek, a svi su pomislili da su tvoji bogovi. Zato su i došli do današnjeg dana. Zato ne vide ni jedno vrijeme. Zato im ne znači ništa. Sve što im dolazi i odlazi i prolazi kroz život. Ako si sudbina, usud koji donosi svoj sud u ovoj predstavi životne pozornice, ja te molim svim svojim bićem, okreni nešto ili nas udari. Ako smo zaslužili, nemamo se pravo buniti, jer onda smo zaista buntovnici bez razloga. Onda smo zaista zaslužili da nas utopiš u jednoj maloj žlici vode, da nas osušiš poput biljke koju je pregrijalo sunce, da nas pretvoriš u prah, u pepeo, jer tebe ipak treba biti dostojan. A dostojan te može biti svatko tko te razumije, tko ti vjeruje, tko zna da ćeš mu dati toliko koliko mu treba. Tko te dobro poznaje. Poznavati te može svatko koga nije uhvatila pohlepa ili sve one ružne brige, a trebali smo bezbrižno ići ovim svijetom. Vrati nas, smiluj se, jer blago onima koji čuju tvoju riječ, blago onima koji usvajaju, koja ostaje u njima, koja se ne razvodni, blago onima koji te vide i kad te nema, koji te čuju i kada ne govoriš, blago onima koji su sigurni u tvoje postojanje, blago onima koji nisu pali pod križem nekog bogatstva, jer bogat čovjek može biti samo onaj koji ti vjeruje prije nego što si rekao. Jer bez tebe već bi sve pronašli. Bez tebe odavno bi nam sve postalo jasno. Našli bi mi tvoju česticu, ali ti si ona nulta točka. Ti si samo stvoren i pomoću toga si i nas stvorio. I ti si, kao i mi, željan utjehe od nas, našeg povratka
u tvoje bezgranično veliko krilo, u tvoj duboki, neistraženi prostor. Sigurna sam da ćeš nas pomilovati, da ćeš nam se smilovati, ako ne zbog ničeg, zbog sebe.